Podvig za primjer. 16-godišnji Nikola Vučić i Aleksa Ubović kod Zelenog mosta u Banja Luci izvukli su mladića iz Vrbasa i spasili mu život. Njegovo zdravstveno stanje trenutno je stabilno, ali ostaje na liječenju. Nikola i Aleksa, Banja Lučki su heroji. Ugodna poslijepodnevna šetnja plažom ispod Zelenog mosta ubrzo se pretvorila u pravu dramu. Hrabri 16-godišnjaci u hladnom Vrbasu na nepristupačnom terenu primijetili su tijelo. Prešli smo, uvjerili smo se da je čovjek, tu smo mu ukazali prvu pomoć, nazvali smo hitnu i kada je došla hitna, oni su mu udavali znakove života i tada smo ukazali pomoć. Teren je bio nepristupačan, jako jadva smo ga uzvukli uz brdo i kada smo uspjeli, tada su došla kola hitne pomoći i odvezli smo. Brzom reakcijom su uspjeli izvući 27-godišnjeg mladića iz vode. Bio je u teškom stanju, što nije omelo ove hrabre mladiće da mu pomognu. Ugriju ga i potraže stručnu pomoć. Utopili smo momka, održavao sam ga nekako u, da kažem, svjesnom stanju, pokušavao sam pričati sa njim. U Univerzitetskom kliničkom centru kažu da je pacijent primljen u teškom stanju, hemodinamski respiratorno ugrožen. 27-godišnjak je uslijed hipotermije zadržan na odjelu intenzivne njege. No, hemodinamski respiratorno je za sada stabilan, svi ostali parametri vitali se održavaju granicama normali. Veseli 16-godišnjaci potpuno su svjesni veličine učinjenog djela. Tako hrabri, dobri i nasmijani, siguran su pokazatelj da mladim ljudima danas itekako možemo vjerovati, jer njihova dobrota ne poznaje granice.